Pečaćenje fisura samo je integralni dio svih preventivnih mjera koje treba poduzeti da dijete može imati budućnost bez karijesa. Pečaćenje zuba predstavlja preventivnu metodu kojom se zatvaraju male pukotine i fisure na zubima upotrebom sredstava za pečaćenje. I to je metoda koja nam koristi u prevenciji karijesa. Sam tretman se preporučuje već na mliječnim zubima kod djece te za zaštitu trajnih molara. Sama metoda neće spriječiti nastanak karijesa, te je apsolutno neophodno da imamo dobru oralnu higijenu i pored već izvedenog pečaćenja zuba. Apsolutno je neophodno da osobe koje imaju zaštićene zube pečaćenjem fisura i dalje imaju dobru higijenu, jer samo pečaćenje predstavlja samo pomoćnu preventivnu mjeru u zaštiti zuba. Pasta za zube Sensodyne Fluoride posebno je dizajnirana po savjetu stomatologa za pacijente koji pate od preosjetljivosti zuba. Pasta za zube Sensodyne Fluoride u svom sastavu sadrži kalijum hlorid koji klinički dokazano smanjuje osjetljivost zuba. Nakon 2 sedmice redovne upotrebe paste za zube Sensodyne Fluoride uočit ćete značajno veći učinak smanjenja osjetljivosti vaših zuba. Prilikom svakodnevnog pranja zuba neophodno je koristiti zubnu pastu koja svojim sastavom također pruža i zubima zaštitu od karijesa, a zubna pasta Sensodyne Fluoride djelovanjem kalijum hlorida čini upravo to. Svakodnevnom upotrebom ove zubne paste štitite zdravlje svojih zuba, a ustima pružate osjećaj potpune čistoće.